Stes, stes, jel ja se čujemo? Pa dojmovi su uvijek lijepi, meni je uvijek lijep osjećaj obući ovaj dres i doći tu među ove nove dečke, koje neke i prvi put sam tu poznao. E, svi znamo šta nam je činiti, prije svega da se dobro pripremimo ovih desetak dana, da ostanemo svi zdravi i eto, da dočekamo tu prvu utakmicu i da otvorimo, ja se nadam sa pobjedom. Pa sigurno da je, sve prve te utakmice kad se otvaraju prvenstvo, ih budu teške, a sad smo dobili teškog protivnika, nezgodnoga, E, imamo vremena, što je najbitnije da se dobro spremimo. E, sigurno bi puno značilo da dobijemo da dobijemo tu taj vjetar u leđa, što se kaže, za nastavak prvenstva. Pa eto, dragi navijači, dođite, podržite nas. Bilo je nek' na lijepo gledati proti Italije, da je bila puna dvorana. Nadam se da ćete doći i u poreći, da ćete nam da podršku, a mi ćemo to vratiti na terenu.